Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Može. Dobrodošli u naš novi video. Danas je 28.1. i govorimo o svetom Tomi Akvinskom ili svetom Tomaso de Aquino. Rokasaka, 28. siječnja 1225. je rođen. A Fosanova 7. ožujka 1274. je umro. Talijanski dominikanac, filozof, teolog, crkveni naučitelj i svetac. Životopis. Rođen je 28. siječnja 1225. u dvorcu Rokasaka na feudu Aquino, u okolici Napolja u južnoj Italiji, kao sin Landulfa, grofa Akvinskog i majke Teodore iz obitelji normanskih grofova od Teate. Majka njegova oca, Franciska, bila je sestra njemačkog cara Ferdinanda Barbarose. Od malena je pokazivao veliku želju za znanjem, a nakon studija u Napolju stupio je u dominikanski red. Godine 1252. poglavari reda poslali su ga u Pariz, gdje kao učenik Alberta Velikog postiže doktorat teologije. Predavao je u Parizu, Rimu i Napolju. Unatoč svojoj velike učenosti, ostao je uvijek jednostavan, ponizan i bezazlen redovnik. U poniznosti je postojano obavljao sve ponuđene mu crkvene časti. Njegov bistri duh dobro je shvatio da je poniznost evanđelska krepost i da više vrijedi od sve učenosti, slave i počasti. Zato je uvijek htio ostati malen. Sveti Toma je napisao mnoštvo filozofskih i teoloških djela, a najslavnije mu je djelo Teološka suma. U tri djela u kojoj je sustavno obradio svu teologiju. Djelo je prevedeno na sve svjetske jezike, te u teološkoj književnosti zauzima sve do danas jedinstven položaj. Sveti Toma je bio i mistik. Žarko je štovao presveti sakrament, te o njemu ispjevao najljepše himne kao što su: Hvali si on spasitelja, klanjam ti se smjerno tajni Bože naš, usta moja uzdižite preslavnom u tijelu glas, i kad je jednom klečao pred aspelom, sam spasitelj mu je progovorio: Ti si o meni tako lijepo pisao, što želiš kao nagradu? Svetac je odgovorio: Samo tebe, gospodine. Toma je umro relativno mlad, u dobi od 49 godina. 7. ožujka 1274. Bio je tada na putu u Lyon, na opći sabor, ali je klonuo i zaustavio se u samostanu Fossa Nova, kraj Rima, i ondje preminuo. Relikvije su mu kasnije prenesene u Toulouse. Toma Akvinski razlikovao je dogmatsku teologiju koja se zasniva i na razumu i na objavi, odnosno prihvaća načela na osnovu autoriteta, dok filozofija nastoji uglavnom spoznati istinu na temelju razuma. Uvođenje dijalektike na području teologije nastoji objasniti već prihvaćenu objavu kroz racionalno utemeljenje. To je i način na koji se razvila skolastika. No, to ne čini teologiju filozofijom. Filozofija je sluškinja teologije. Petar Damijanski. Jer su načela i činjenice prihvaćeni kao objavljeni. Naprimjer, teolog može pomoću kategorija i formi zaključivanja kako se primjenjuje u filozofiji bolje razumjeti tajno trojstva, no on ipak ostaje
teolog, prihvaćajući dogmu trojstva na temelju već objavljene istine u Svetom pismu. Razlika spoznavanja Boga u teologiji i filozofiji jest ovakva. Filozof počinje od naravni stvari, to jest običnih svakodnevnih bića i prirode, te se uspinje k Bogu. Bog filozofa, Platon, Aristotel, Descartes, Leibniz i tako dalje, a teolog počinje od Boga, to jest objave, te se spušta među naravni svijet. Fundamentalna razlika između filozofije i teologije nije u predmetu koje one razmatraju, već u načinu spoznaje, objava i razum. Neke istine pripadaju teologiji jer ih nije moguće spoznati razumom, a neke filozofiji jer nisu objavljene. Dakle, suštinska razlika između teologa i filozofa nije u sadržaju, on može biti identičan, već u formi. Diversa ratio consobilis. Različit način izražavanja dovodi do različitih znanja. Oprostite malo na, jer je bilo nešto na latinskom pa nisam znala dobro pročitati. Zato teologija koja se bavi svetim učenjem generičkim se razlikuje od prirodne teologije, kakva je dio filozofije. Između dogmatske teologije i prirodne postoji izvjesna sličnost, ali pripada je različitim znanostima, teologiji i filozofiji. Cijela filozofija po tome ide k spoznaji Boga na racionalan način. Nešto što William Ockham i Martin Luther kao i Jean Calvin nisu smatrali mogućim. Toma nastoji ukazati na moralnu nužnost otkrivanja kao poticaj za bavljenje prirodnom teologijom, dio filozofije koja nastoji razumski argumentirati dokaze za Božju opstojnost. On primjećuje kako su već poganski filozofi Aristotel, Platon, Plotin i drugi već spoznali Božju egzistenciju. Usprkos tomu, Toma je zaključio da su oni zbog raznih umovanja došli do neke zablude o Bogu jer nisu imali autoritet. Također, Toma Akvinski smatra da nije moguće istovremeno vjerovati i razumjeti jednu stvar. Ako vjerujemo u Boga, znanje nam nije potrebno. Kao i vice versa, većina intelektualaca u srednjem vijeku su bili kao i Toma, filozofi i teolozi. Toma Akvinski služio se Svetim pismom da dokaže istinu svijeta, te mu je ono služilo kao glavni autoritet koji je nastojao dokazati razumskim putem. Služeći se formalno Aristotelovom filozofijom, no upravo je tu naišao na jednu bitnu razliku. Sveti Toma je po Bibliji znao da je svemir imao prostorno vremenski početak, no njegovo mišljenje je bilo takvo da je on mislio da se takva činjenica ne može dokazati razumom, niti pobiti. Drugim riječima, teolog zna preko otkrivenja da je svijet imao početak, a filozof to ne može dokazati. Toma razlikuje dvije svrhe u čovjeku. Nadprirodnu koju prema njemu razmatra teolog i prirodnu svrhu kojom se bavi filozof. U dijelu De Veritate, 14. glava, 3. redak, on kaže da je krajnje dobro bonum ultimatum koje je srazmjerno ljudskim moćima, dok teolog razmatra ono krajnje dobro koje je
transcendencira prirodnu moć, naime, vječan život pod kojim se on ne misli samo na život poslije smrti, već i viziju Boga kao takvog. Ta razlika je veoma bitna i najviše se vidi u moralu i politici, gdje se razlikuju ciljevi države kao takve i ciljevi crkve. Konkretno ljudsko biće je Bog stvorio za nadprirodnu svrhu, za potpunu sreću koja se može postići samo i isključivo u odnosu s Bogom. Čovjek ima jednu krajnju svrhu, nadprirodno blaženstvo, no čovjek može i pomoću filozofije otkriti ograničenu prirodnu sreću i u ovom životu. Tako se za filozofa može reći da razmatra svrhu čovjeka, ako ona može da se otkrije ljudskim razumom, to jest samo djelomično i nepotpuno. Sveti Toma je vjerovao da je teorijski moguće da filozof izgradi istinit metafizički sustav bez objave. Takav sustav bio bi nužno nesavršen i nepotpun. To je zato što, iako metafizičar teži istini, on opet nije sposoban otkriti sve ono znanje koje je neophodno čovjeku da bi postigao svoju krajnju svrhu. Ako bi naglasili takav stav Tome prema filozofiji, to bi značilo da tomista ne mora nužno shvaćati modernu filozofiju kao neprijateljsku. Izgleda tomist treba očekivati da će kod modernih filozofa naći intelektualno osvježenje, te da ovim filozofima pristupa s ljubavlju i nadom, a ne a priornom sumnjom i rezervom. Toma tu navodi razloge zašto je prikladno propisati ljudskom vjerovanju, čak i one istine koje se mogu otkriti razumom. Neki od tih razloga su naravno relativni za pitanje o kome raspravljamo. Naprimjer, savršeno je točno da su mnogi ljudi zauzeti zarađivanjem za kruh i preživljavanjem, da čak i kad bi bili sposobni za metafizička promišljenja, jednostavno nemaju vremena za njih. Njima je poželjno vjerom propisati one metafizičke istine koje su značajne za njihov život. U suprotnom, oni ih uopće ne bi snalazili. Kao što većina ljudi nikad nije bila u Americi, jer nema financijske mogućnosti, to ne mora značiti da ne bi trebali vjerovati svjedočanstvima drugih. Toma Akvinski primjećuje da su do pune istine do Boga putem razuma stigli rijetki, i to poslije dugog vremena i poslije puno pogrešaka. Suma Theologica tu ističe argument za postojanje crkvenih dogmi. Kada svetac kaže da je poželjno propisati nešto kao predmet vjerovanja, čak i one istine koje se mogu razumom dokazati, da te istine trebaju prihvatiti na temelju autoriteta, no zapravo ističe praktične potrebe mnogih, a ne spekulativnu, apstraktnu mogućnost metafizike kao takve. Toma se razlikuje od svetog Bonaventure u tome što dopušta apstraktnu mogućnost u slučaju Aristotela. Čak i korektan primjer zadovoljavajuće poganske filozofije prema Tomi, ljudi, razum je slab i kao takav metafizički sistem nikad neće biti potpun kao objava, to jest sadržavat će zablude. Dobro, to su sad dijelovi Suma Theologicae, objašnjavaju se. Crkveni su se oci su odnos razuma i vjere. Crkveni su se oci su očili s raznim filozofijama platonskog tipa, u kojima se iznosio cjeloviti pogled na svijet i život, uključujući pitanja Boga i religije.
U sučeljavanju s tim filozofijama oni su do utančine razradili cjelovit pogled na stvarnost, polazeći od vjere i koristeći sastavnice platonizma kako bi odgovorili na srčna pitanja koja zaokupljaju čovjeka. Taj pogled utemeljen na biblijskoj objavi i obrađivan pomoću točnog platonizma u svjetlu vjere, oni su nazvali naša filozofija. Riječ filozofija nije dakle bio izraz čisto razumnog sustava i kao takvoga odvojeno od vjere, nego je pokazivala sveobuhvatni pogled na stvarnost, izgrađen u svjetlu vjere, koji je razum napravio i promislio. Taj je pogled sigurno nadilazio sposobnosti razuma, ali kao takav bio je također zadovoljavajući za njega. Prema svetomu Tomi, susret s Aristotelovom predkršćanskom filozofijom, Aristotel je umro oko 322. prije Krista, otvara je novu perspektivu. Aristotelska filozofija bila je očito izrađena bez poznavanja staroga i novoga saveza. Objašnjenja svijeta bez objave, samim razumom, i ta je razumnost bila uvjerljiva. Tako stari oblik naše filozofije od tada više nije bio održiv. Trebalo je ponovno premisliti odnos između filozofije i teologije, između vjere i razuma. Postojala je neka filozofija, cjelovita i uvjerljiva u samoj sebi, razumnost koja prethodi vjeri, a potom teologija, neko razmišljanje s vjerom i u vjeri. Bremenito pitanje bilo je, jesu li uskladivi svijet razuma filozofija mišljenja bez Krista i svijet vjere, ili se međusobno isključuju? Bilo je onih koji su zastupali nespojivost između ta dva svijeta, ali sveti Toma bio čvrsto uvjeren da su spojivi. Što više, da je filozofija razrađena bez poznavanja Krista gotovo očekivala Isusovo svjetlo kako bi bila potpuna. To je bilo veliko otkriće svetoga Tome koje je odredilo njegov put kao mislitelja. Pokazati neovisnost filozofije i teologije i istodobno njihovu uzajamnu povezanost. Bila je povijesna misija velikog učitelja. Imajući to pred očima, lako je razumjeti zašto je u 19. stoljeću, kad se zastupala snažna neuskladivost između suvremene misli i vjere, Papa Leon XIII. Pokazao na svetog Tomu kao na vodiča u dijalogu između jedne i druge. U svojem teološkom radu sveti Toma pretpostavlja i obrađuje tu suodnosnost. Vjera učvršćuje, ujedinjuje i prosvjetljuje baštinu. Istina koja stječe ljudski razum. Povjerenje koje sveti Toma gaji prema tim dvijema oruđima spoznaje, vjeri i razumu, može se dovesti u vezu s uvjerenjem da oba proizlaze iz istog izvora istine, božanskog logosa koji djeluje na polju stvaranja kao i na polju otkupljenja. Zajedno sa suglasnošću između vjere i razuma, nužno je prepoznati kako se oni služe različitim spoznajnim pristupima. Razum prihvaća istinu na osnovi njezine duboke očitosti, posredovane ili neposredovane. Vjera, međutim, prihvaća istinu na temelju ugleda Božje riječi koja se objavljuje. Na početku sume teologije sveti Toma piše: treba znati da postoje dvije vrste znanosti, neke naime kao što su aritmetika, geometrija i njima slične, polaze od načela koja su poznata naravnim svjetlom uma. Druge pak prolaze od načela poznatih svjetlom neke više znanosti, primjerice geometrijska optika polazi od načela koja su razriješena u geometriji,
a glazba od načela poznatih u aritmetici, sveta nauka. To jest teologija spada u tu drugu vrstu znanosti, jer polazi od načela koja su poznata svijetu. Neke više znanosti, to jest u znanju Boga i blaženih. To razlikovanje jamči samostalnost kako znanosti o čovjeku, prirodoslovnih i humanističkih poput filozofije, tako i bogoslovnih znanosti. Evo, dragi moji, to bi samo trenutak bilo, ukratko mislim to. Samo da vidim da piše nešto još na kraju, jer toga jako, jako puno ima. Tako da, pardon, malo sam sad stala, ali stvarno ga jako puno ima, pa preporučujem evo da pročitate o njemu. Znači, svecem je proglašen 1323. 18. srpnja, a proglasio ga Ivan 22. Papa Ivan 22. A Papa Pio V 1567. godine crkvenim naučiteljem. Evo, to bi ukratko bilo to o svetom Tomi Akvinskom, ali stvarno jako puno ima o njemu i sad da ne duljim više. Koga zanima, nek si malo još potraži u njemu na internetu. To bi to bilo za ovaj video.